Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Koliko smo efikasni u povlačenju iz fondova Europske unije i kolike su mogućnosti pred nama, tema su naše večerašnje emisije u kojoj ću ugostiti moju gošću, gospođu Mirelu Brehelmaher, ravnateljicu javne ustanove Centar za razvoj Brodsko-posavske županije. Dobar vam večer, dobro nam došli. Dobar večer vama i svim gledateljima naše županije. Gospođo Brehelmaher, u proteklom razdoblju doživjeli ste, javnost vjerujem i zna, preustroj u županijsku javnu ustanovu, kako sam već rekao u uvodu. Koliko je taj potez donio promjena u vašem svakodnevnom poslovanju zapravo? Pa u svakodnevnom poslovanju nije donio bitno značajne promjene. Osim toga da nam se na neki način u fokus našeg rada stavljaju prvenstveno županija kao naš osnivač i javnopravna tijela kojima je županija osnivač. Zatim naši gradovi, općine i javnopravna tijela kojima su oni osnivači. Dok, neću reći u drugi plan, ali ostaju i dalje, dakle, šira javnost u našoj županiji, dakle, građani i poduzetnici, poljoprivrednici, kojima evo ćemo više stajati na usluzi u smislu informiranja i savjetovanja nego što smo prije u ulozi trgovačkog društva koje, dakle, po svojoj vokaciji mora profitno djelovati na tržištu, tako da evo dovršavamo sve preuzete obveze prema našim poduzetnicima i u sljedećem razdoblju, s obzirom na zakonsku regulativu, ćemo smanjiti taj dio, dakle, usluga koje pružamo. Dožupan Mirković u jednoj svojoj izjavi rekao kako ste simbolično od sada postali i produžena ruka Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Koliko je to točno? Pa evo, može se reći da je to točno. Iako smo mi i prije imali, s obzirom na, dakle, 26 godina postojanja samoga CTR-a, uistinu odličnu suradnju s resornim ministarstvima s kojima smo najviše surađivali, a to su bili u prvome redu Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva, obrtništva, zatim regionalnog razvoja, poljoprivrede. I s njima smo uistinu ostvarivali i prije dobru suradnju. Koja je razlika u odnosu na to prethodno razdoblje? S obzirom da smo postali regionalni koordinator i zakonski je to, dakle, nama su dodijeljene javne ovlasti, samim time nekako su vam vrata otvorena, svakodnevna komunikacija sa ljudima koji rade u ministarstvima je po sistemu, ne znam, telefon olakšana, nazovete, zapravo. Da, olakšana je, tako da evo, vrata i prozori su otvoreni. Evo, to je lijepo začuti. Dosta se posljednje vrijeme priča o podjeli novoj NUTS-2 regija. Što će to zapravo značiti, da pojasnimo čisto, za evo u našu regiju Slavoniju? Znamo da je do sad bila otežavajuća okolnost to što smo bili strpani zajedno sa gradom Zagrebom koji nam je dizao zapravo prosjek. Što će se dogoditi u budućnosti ukoliko se ova podjela dogodi? Pa evo, podjela na dvije regije je nekako umjetno. Nas u našoj županiji, a i drugim županijama koje su bile na začelju ranga razvijenosti županije u Republici Hrvatskoj, stavila u poziciju da smo po indeksu razvijenosti bili iznad Jadranske zbog grada Zagreba. Evo sada, dakle, očekujemo, s obzirom da je odlučeno da imamo 4 regije, dakle, sjeverozapadna Hrvatska i grad Zagreb su se izdvojili iz naše NUTS-2 regije i imamo sada 4 regije. Dakle, očekujemo u idućem financijskom razdoblju, za ovo ostaju pravila kao što su bila, dakle, i do sada, a u idućem financijskom razdoblju, dakle, 2021-2027, mi očekujemo, procjene su takve, znači da bi barem 50%, dakle, intenzitet potpore bio veći nego što je bio do sada. Kad kažem intenzitet potpore, različiti su intenziteti kombiniranja potpore kad su u pitanju jedinice lokalne samouprave, odnosno poduzetnici kroz različite programe. Kako ćemo mi sada tijekom ove godine programirati nacionalnu razvojnu strategiju, odnosno našu novu županijsku razvojnu strategiju i druge planske strateške dokumente, kao što će biti
poseban mali operativni program za područje 5 slavonskih županija. Ovisit će dakle o nama što smo isprogramirali, u kojem smjeru se razvijamo, koliko smo za pojedini razvojni smjer predvidjeli novca koji ćemo onda u budućem razdoblju povlačiti. Što se tiče samih investicija i investitora, oni bi također mogli dobiti veći postotak kad bude novi preustroj, zar ne? Tako je. Znači, za područja ulaganja koja su slabije razvijena, intenziteti potpore, ovisno radi li se o ulaganju u izgradnju objekata i opremu ili u neke takozvane soft aktivnosti, edukacije, ne znam, marketinške planove, sajmove, dakle, kombiniraju se potpore. Zbog toga mi očekujemo da će, dakle, porasti ulaganja u području slabije razvijenih NAC2 regija, dakle ako se radi o našoj NAC2 regiji, a osobito ako se radi o posebnom operativnom programu, dakle strateški za Slavoniju, Baranju i Srijem. Mi se putem projekta Slavonija, Baranja i Srijem, odnosno savjeta, zalažemo, svi regionalni koordinatori i župani, dakle 5 slavonskih županija, zalažemo se za to, dakle, da se kroz poseban operativni program i posebne olakšice i pogodnosti privuku investitori, podigne razina kako domaćih, tako i stranih ulaganja, kako bi zadržali naše stanovništvo da, dakle, iz iduće financijske perspektive izvučemo maksimalnu, dakle, korist za naše područje. Hrvatskoj u razdoblju od 2014. do 2020. na raspolaganju, koliko sam vidio, više od 10 milijardi eura iz ESI fondova. Za realizaciju, naravno, važni su i strateški ciljevi, zar ne? Jesu. Mi smo u listopadu prošle godine na Županijskoj skupštini usvojili Županijsku razvojnu strategiju do kraja 2020. godine. Programiranje, neki kažu, oteglo se, nije moglo ranije, s obzirom da smo morali raditi i stratešku procjenu utjecaja na okoliš i s druge strane morali smo se vezati na usvajanje nacionalne razvojne strategije, odnosno strategije regionalnog razvoja Republike Hrvatske, koja je opet malo kasnila, tako da smo na dobrom tragu. Imamo, dakle, formirana tri glavna smjera koja nam dopuštaju, dakle, pripremu strateških razvojnih projekata koji su utemeljeni. Naša županija je fokus stavila, dakle, na razvoj ljudskih kapaciteta, znači na obrazovanje, ulaganje u nove vještine, znanja, kako bismo zadržali naše ljude, omogućili im bolja radna mjesta, podigli razinu zapošljivosti. Nekakav drugi razvojni smjer je jačanje konkurentnosti našega gospodarstva, a treći dio, dakle, ostavljen je za unapređenje zdravstvene zaštite, zaštitu naše prirodne, kulturne baštine i, dakle, stavljanje, aktiviranje svih onih potencijala civilnog društva u funkciji razvoja gospodarstva. Tako da imamo, dakle, desetak strateških razvojnih projekata. Neki od njih su već i u provedbi. Građani će prepoznati u Slavonskom Brodu ulaganja vezana uz Svačićevu ulicu. Zatim imamo nova ulaganja, iako je to nacionalna razina, u daljnje proširenje lučke infrastrukture u Luci Brod. Na zapadu naše županije provodi se projekt navodnjavanja u Orubici u suradnji sa Hrvatskim vodama, tako da se, evo, i ti strateški ciljevi polako ostvaruju. Ostatak tih ciljeva, dakle, koji je vezan na unapređenje zdravstvene zaštite ili unapređenje obrazovnog sustava, građani mogu prepoznati kroz brojne projekte energetske obnove naših osnovnih škola. Županija je osnivač svim školama na području županije, a grad Slavonski Brod na području grada. Zatim tu su također i
brojni projekti financirani iz programa ruralnog razvoja, znači izgradnja novih vrtića, odnosno unapređenje postojeće infrastrukture u postojećim vrtićima, kako u gradu Slavonskom Brodu, tako i u općini Orijovac. Zatim su tu projekti energetske obnove bolnica u Slavonskom Brodu i Novoj Gradišci, ali i projekt usmjeren na opremanje bolnice u Slavonskom Brodu za potrebe dnevne bolnice i dnevnih kirurgija. Mm-hmm. U Slavonskom Brodu je evo instalirana, da tako kažem, jedna od najsuvremenijih operacionih sala, dakle na području Hrvatske i šire, tako da će uistinu to utjecati na taj strateški cilj koji imamo, dakle unapređenje u principu kvalitete života svih ljudi, dakle na području naše županije. Brojni su projekti i suradnja sa sektorom obrazovanja, dakle ne samo u ovom smislu energetske učinkovitosti kroz koju smo obnovili škole, nego su tu i projekti koje smo imali za darovitu djecu. Već dugi niz godina javnost zna da grad Slavonski Brod i naša županija provodi projekte pomoći učenicima s teškoćama, mm-hmm, kroz osiguravanje pomoćnika tako u nastavi, a imali smo jedan projekt kojim smo dakle započeli sustavnu detekciju darovite djece i rad s darovitom djecom u našim školama. Evo, mi očekujemo da bi iz Europskog socijalnog fonda se raspisao natječaj, dakle kojim bi mi osigurali sufinanciranje i nastavak tog dakle projekta. Važni su i projekti kojima se podigla svijest među roditeljima i djecom za upis djece u STEM područja, dakle fizika, kemija, biologija, matematika, nadasve, dakle ovaj dio koji je vezan uz informatiku. Mogu reći da kroz suradnju sa Ministarstvom regionalnog razvoja i podršku Svjetske banke na području Slavonije, Baranje, Srijema je područje informacijsko-komunikacijskih tehnologija i uistinu široke primjene u svim segmentima života, rada, poslovanja, dakle razvoja gospodarstva. Sektor IKT-a, dakle informacijsko-komunikacijskih tehnologija, je identificiran kao najperspektivniji sa najvećom operativnom dobiti od skoro 15% u odnosu na neke druge sektore. Tako da evo, ta suradnja sa obrazovnim sektorom rezultirala je prijavom novih projekata. U ovoj godini naša dakle razvojna agencija CTR potpisala je ugovor o dugoročnoj znanstvenoj i stručnoj suradnji sa Ekonomskim fakultetom u Osijeku, i zajedno sa ostala 4 regionalna koordinatora na području Slavonije, Baranje, Srijema prijavili smo projekt koji je usmjeren na osiguravanje stručne prakse studentima, dakle Ekonomskog fakulteta, da bi u 5 razvojnih agencija stručnu praksu odradili vezano uz pripremu i provedbu EU projekata, uz recimo učenje u izradi cost-benefit analiza za potrebe naših općina i slične stvari. U isto vrijeme smo ostvarili dobru suradnju i sa Učiteljskim fakultetom, dislocirani studij u Slavonskom Brodu, dakle matičnog studija sveučilišta u Osijeku, kojim smo osigurali za drugu ciljanu skupinu studenata, dakle za dakle odgojiteljice, odgojitelje u vrtiću, također stručna praksa na području grada Slavonskog Broda i grada Osijeka. Tako da ćemo dakle tu pružati savjetodavnu pomoć u provedbi jednoga i drugoga projekta. Sudjelovali smo također kao podrška u pripremi projekta našega veleučilišta u Slavonskom Brodu, koje je već duboko zagazilo u provedbu svog projekta, kako bi naše veleučilište pripremilo određene kolegije na engleskom jeziku i na taj način dakle osiguralo internacionalizaciju svih smjerova na našem veleučilištu. Na tragu toga, evo, očekujemo uistinu da bi se i projekt sveučilišta u Slavonskom Brodu mogao aktivirati,
prvenstveno je sad u fazi, dakle, ili na potezu nacionalna razina, ministarstvo i tako. Pa evo, doći ćemo i mi na red da se stavimo na raspolaganje sa našim resursima. Kad već pričate o obrazovanju, moramo spomenuti da ste imali nekoliko projekata prekogranične suradnje sa susjednim zemljama. Jesmo. Meni je drago s obzirom na dugi niz godina i mogućnost apliciranja na prekogranične projekte, da smo mi uvijek prisutni s barem 2-3 projekta. U prekograničnoj suradnji trenutno završavamo drugi projekt za prekograničnu suradnju sa Srbijom, Hrvatska-Srbija. Projekt ROSIS kojim unaprijeđujemo, dakle, institucije, srednju poljoprivrednu školu Matija Antun-Reljković u Slavonskom Brodu, regionalni centar za biotehnološka istraživanja i razvoj koji je također proizišao iz jednoga, tako je, EU projekta kojem su osnivači Brodsko-posavska županija, poljoprivredna škola i CTR. Dakle, nabavit ćemo još suvremenije opreme za potrebe njihovog rada i naravno kapacitete regionalnog koordinatora kako bismo pružali bolje usluge našim poljoprivrednicima, ali na jedan posredan način kroz, dakle, formiranje savjetodavne usluge u području umrežavanja, klasterizacije naših poljoprivrednih proizvođača kako bi udruženi bolje mogli nastupiti na tržištu. Pri tome prvo mislimo na nekakvo domaće tržište, a onda, dakle, na tržište Slavonije i šire. Također smo negdje na polovici provedbe prekograničnog projekta sa Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom, naziv kratki Stronger ili Zajedno jači, kojim također pružamo podršku poljoprivrednim proizvođačima. Trebamo započeti krug edukacija. Ciljana skupina će biti djelatnici u razvojnim agencijama kako bi se njihova znanja unaprijedila i mogli pružati kvalitetnije usluge poduzetnicima. A u smislu ciljane skupine poduzetnika, tu evo koristim ja ovu priliku, kad bude objavljen iskaz interesa za prijavu na edukacije. Dakle, voljeli bismo da nam se prijavi što više osoba, dakle, ne moraju uopće imati ništa registrirano, ali osoba koje se bave prvenstveno skupljanjem samoniklog bilja, zatim uzgojem samoniklog začinskog ljekovitog bilja i oni koji nešto od toga prerađuju. Na primjer, proizvodnja sapuna, različitih tinktura. Nisam ovdje isključila, recimo, sok od gloga ili mast od gaveza. Dakle, svi koji imaju nešto u kućnoj radinosti da se prijave na te edukacije koje trebaju početi vrlo uskoro, jer ćemo im mi ponuditi sveobuhvatnu edukaciju da sebi pripreme mali biznis plan. Do kraja projekta našega uopće se ne moraju registrirati, ali ako požele, mogu dobiti podršku da svoj proizvod uistinu pripreme za izlazak na tržište. Svojevrsni start-up zapravo. Tako je. To će biti svojevrsna start-up podrška ciljana, znači, onima koji odslušaju, dakle, sve predviđene module. Moduli će se odnositi i na preradu ljekovitoga bilja, ukoliko im bude, ne znam, ne mogu to unaprijed tvrditi, ne znam kakav će biti odaziv, ali ako bude bilo potrebno izvršiti nekakve dodatne analize ili nešto što se može, evo, mi ćemo tu posredovati, znači, kod regionalnog centra za biotehnološka istraživanja da oni na svojoj opremi nešto, dakle, odrade, ili ćemo angažirati specijaliziranu instituciju za određena ispitivanja. Važno je napomenuti da nam je tu partner Sveučilište u Zadru koje ima profesionalni laboratorij koji će još opremiti opremom iz tog projekta Stronger. Tako da, evo, nadamo se da ćemo pokušati našim ljudima. Ja tu prvenstveno apeliram na žene u ruralnim područjima koje se tradicionalno time bave. Evo, da se odazovu pozivu i da se priključe edukaciji. Evo, uistinu jedna dobra prilika. Kad spominjemo već poljoprivredne proizvođače, spomenuli ste mi prije emisije,
kako ste sve zadovoljni i angažmanom i involviranošću naših LAG-ova, lokalnih akcijskih grupa u same projekte i kandidiranje? Jesam. Moram reći da naše jedinice lokalne samouprave, gradovi i općine prepoznaju važnost djelovanja razvojne agencije. Dugi niz godina postojao je samo CTR. Međutim, na području Nove Gradiške danas se profilira kao razvojna agencija njihov industrijski park Nova Gradiška, kojemu je nekako više su u fokusu poduzetnici. Pa smo onda, dakle, ovaj dio koji smo mi na neki način kao regionalni koordinator pod navodnicima izgubili, mi sada očekujemo da će, dakle, Nova Gradiška preuzeti kao suport poduzetnicima iz cijelog kraja, a ovaj dio oko poljoprivrednika da će preuzeti LAG Zapadna Slavonija, što već i čini, dakle, u raspisivanjem različitih natječaja u okviru programa ruralnog razvoja. Na istoku naše županije istu stvar čini LAG Slavonska Ravnica. U ovom centralnom dijelu, dakle, naše županije je Razvojna agencija grada Slavonskog Broda, koja se, s obzirom evo da imamo direktna ulaganja iz Europske unije u takozvano ITU područje grada Slavonskog Broda, proširila je kapacitete, dakle, za pripremu i provedbu EU projekata otvaranjem upravnog odjela, znači za ITU područje grada Slavonskog Broda, i još im za ovaj poljoprivredni dio pomaže LAG Posavina. Tako da mislim da evo unazad 2-3 godine se mi, i s obzirom na taj razvoj ljudskih kapaciteta koji je strateški cilj naše županije, barem u ovom segmentu, dakle, pripreme i provedbe EU projekata, odnosno povećanja apsorpcijske moći za povlačenje EU sredstava, mislim da smo na dobrom putu da se dobro ekipiramo. Čak i kroz projekte Zaželi, koji su usmjereni nezaposlenim ženama u ruralnom području, za provedbu tih projekata zaposlen je respektabilan broj mladih osoba koje rade, dakle, i uče se više na provedbi EU projekata. Ali i ovaj dio oko pripreme, evo, mogu, dakle, koristiti savjetodavno regionalnog koordinatora CTR da im pomognemo našim nekako savjetom i da ih uputimo kako poboljšati njihovu projektnu prijavu. A da ne govorim o tome koliko je ojačalo konzultantsko tržište u Republici Hrvatskoj, iako s pozicije regionalnih koordinatora koji imaju najviše iskustva u pripremi EU projekata u Republici Hrvatskoj. Kad pogledate, dakle, tamo negdje od 2009. godine kada su županije krenule osnivati, dakle, ovdje CTR nije dobar primjer jer smo mi s našom županijom davno prije započeli tako je surađivati. Ali kad usporedite ostale, dakle, županije, regionalni koordinatori uistinu se mogu postaviti u poziciju, dakle, savjetnika u pripremi i provedbi EU projekata, a da se aktiviraju, dakle, lokalni kapaciteti, dakle, lokalnih razvojnih agencija i LAG-ova. Govorim sada za područje naše županije. U drugim županijama su tu možda manje prisutni LAG-ovi, a više lokalne razvojne agencije nego što je to kod nas. Ali evo, mislim da je kod nas nekakav dobar balans postignut, ponekad je manje više. Istina, spomenuli smo na početku nedavno održanu 8. sjednicu Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem. Aktivni ste dionik te cijele priče. Koliko ste zapravo zadovoljni cijelim razvojem situacije i suradnjom sa ostalim dionicima u toj priči? Pa jako sam zadovoljna. S obzirom da su krenule od kad je osnovan savjet redovne mjesečne koordinacije Ministarstva regionalnog razvoja, regionalnih koordinatora i župana, pet slavonskih županija. Također smo i tada direktori, danas ravnatelji razvojnih agencija, i mi uveli jednomjesečne ili dvomjesečne koordinacije na kojoj bismo, dakle, prvenstveno raspravljali o tekućim problemima u radu koji se pojavljuju, zatim o nekakvim suradnji i zajedničkim projektima, a onda su na red došli, dakle, i veliki strateški razvojni projekti. Sad trenutno, evo, smo u provedbi razvojnog sporazuma. Prošlo cijelo ljeto smo, dakle, pripremali projekte koji će ući u razvojni sporazum.
Tako da je 27. potpisan razvojni sporazum težak 750 milijuna EU sredstava, a na 8. sjednici savjeta smo povisili tu vrijednost s obzirom da se u principu povećala vrijednost građevinskih radova, pa su onda napravljene određene korekcije. Sad je to dakle više od 1 milijarde EU sredstava rezerviranih dakle za nekakvih 26 projekata na području dakle Slavonije, Baranje i Srijema. Za područje naše županije imamo 6 projekata ukupne vrijednosti 155 milijuna kuna. Dakle, radi se o 3 poslovne zone, Dragalić, Davor i Vrpolje. Zatim o izgradnji ekoetno kuće u Vrpolju, CEKOM-a za napredno inženjerstvo u Novoj Gradišci. Taj projekt, po riječima ministra gospodarstva Horvata, preključen na sjednici, je u visokoj fazi evaluacije i uskoro očekujemo pozitivnu odluku da će se financirati. I preostao je još jedan taj projekt, da ga tako nazovem soft, koji je usmjeren na unapređenje podrške malim i srednjim poduzetnicima na području čitave naše županije, koji bi trebali u partnerstvu sa Industrijskim parkom Nova Gradiška, dakle CTRI Nova Gradiška, početi pripremati kada bude objavljen ograničeni natječaj. Ograničeni natječaji su upravo dakle namijenjeni nama, to nije natjecateljski natječaj za područje čitave Republike Hrvatske, nego dakle za ova alocirana sredstva u okviru razvojnog sporazuma. Još jedan projekt koji je u fazi projektne dokumentacije, to je zapravo Centar za gospodarenje otpada Šagulje. Tako je. Centar za gospodarenje otpadom je na neki način ušao u nacionalnu razvojnu strategiju. Mm-hmm. Kao takav je predviđen dakle, za financiranje i treba se izrealizirati do kraja 2023. godine. Trenutno je faza odabira projektanta, pristigle su ponude i mi očekujemo da će odabir ponuda završiti recimo do kraja 5. mjeseca. Ne bi ništa tu prejudicirala s obzirom na to da se radi o postupku javne nabave. Nakon odabira, odnosno potpisa ugovora sa odabranim ponuditeljem, kreće se u projektiranje. Ono bi trebalo završiti sljedeće godine. I onda će biti raspisan natječaj za izvoditelja radova, pa kreću radovi i tako dalje. Uglavnom očekuje se znači da bi radovi završili do kraja 2023. godine. Evo, puno zanimljivih informacija smo čuli, brzo nam vrijeme promiče. Pa evo, možda za sami kraj da mi kažete koliko bi decentralizacija sustava povlačenja sredstava podigla zapravo efikasnost, da tako kažem, apliciranja na fondove Europske unije? Pa mislim da smo mi sada dosta dobro posloženi u tom smislu decentralizacije, odnosno, kako ste se izrazili, produžena ruka. Mi i sada radimo punom parom, vezano i uz pripremu i uz provedbu projekata. Najviše smo fokusirani na mogućnosti koje se našoj županiji otvaraju kroz s jedne strane ITU mehanizam grada Slavonskog Broda, s druge strane razvojni sporazum za područje Slavonije, Baranje i Srijema. Treće, grad Nova Gradiška će dobiti takozvani mali ITU, tako da će i oni imati dakle, puno posla na pripremi. A onda dakle općine, ne znam, civilni sektor, poduzetnici, vjerujemo da će tu biti uistinu veliki broj projekata ako znači se ne poveća sufinanciranje. Vlastito sufinanciranje u EU projektima više od 15% u sljedećoj financijskoj perspektivi, da svi poduzetnici koji planiraju ta ulaganja nastave planirati, a zakonski okvir decentralizacije on ide svojim tijekom. Kada bude bio, bit će. Međutim, mi se sada pripremamo, već smo imali jedan pilot program, da za u budućem razdoblju regionalni koordinatori u okviru našeg OP-a raspisuju natječaje, odabiru pristigle projekte. I mi sada radimo više tako odluke iz Zagreba. Znači, primjer je dakle
prošlogodišnji, dakle, potpisani, primjer su prošlogodišnji potpisani ugovori za 17 projekata županije, gradova i općina, kojima su oni dobili sredstva, dakle, s nacionalne razine, ne EU sredstva, nacionalna sredstva, da provedu javnu nabavu, nađu projektante i projektiraju projekte od utjecaja na gospodarstvo koji će se financirati istog sljedećeg financijskog razdoblja. Evo, nadam se da će biti što više posla i za vas i za vašu ustanovu i da će naši gledatelji, to jest poduzetnici i svi oni koji žele aplicirati na fondove Europske unije, naći neki dio za sebe u cijeloj ovoj priči. Hvala vam na ovim informacijama i na gostovanju u emisiji. Hvala. Ja ću reći da se stvarno nadam da će biti više projekata nego do sada. Kako ste vi rekli, ono kako se kaže iz vaših usta u Božje uši. I evo, svima želim sve najbolje, puno uspjeha u pripremi i provedbi projekata. Evo, hvala vam još jednom. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste odvojili svojih pola sata vremena i bili uz program Slavonsko-brodske televizije. Do sljedećeg tjedna. Lijep vam pozdrav.